Dobar dan, ja sam Laura Štefanac, treniram atletiku bacanim kopija. Dobila sam 3 pitanja koje želim odgovoriti. Prvo pitanje glasi, kako sam se osjećala dok su se sva natjecanja otkazala? Pa iskreno, bila sam jako razočarana i izgubljena jer nikada nisam mislila da ćemo doći do ovakve situacije, to jest da je svijet stao zbog koronavirus. A na svu sreću, kako se situacija smirila, svjetsko prvenstvo gluhih održat će se krajem rujna. Pa na kraju svega mogu reći da mi se osmijeh vratio na licu. Drugo pitanje glasi kako sam prilagodila treninge. Radila sam kod kuće svaki dan koliko sam bila u mogućnosti. Trudila sam se održati kondiciju uz puno stabilizacije, vožnje bicikla, trčanja. Treće pitanje glasi kako pronalazite motivaciju za buduća natjecanja. Pa evo, motivacija mi je što sam napokon u Sloveniji i što treniram s trenerom kako treba. I kako sam već rekla, motivacija mi je da se pripremam što brže i što bolje u ovakvoj situaciji za svjetsko prvenstvo gluhih.